Pozdrav ljudi, važna obavijest, odnosno prvo isprika što nisam snimao 3 mjeseca. Razlog tomu je što sam imao pripreme. Naporno se radilo, znači znate kako je kad su pripreme, znači to su treninzi 2 puta dnevno, to je znači ubijanje svaki trening. Nisam baš imao nekog vremena i kad sam imao, stvarno nisam imao neku inspiraciju da radim klipove. Ali sad se sve to nekako unormalilo, tako da ću da počnem da snimam opet. Obavijest je ta da ako niste, kliknite subscribe na kanal, da možete da pratite sve što radim. I u komentare ostavite ako imate neke ideje za videe koje bi voljeli vidjeti na kanalu, vezano naravno uz nogomet, ali ako ima nešto nevezano uz nogomet, napišite ako volite vidjeti, znači neki challenge i one gluposti što ovi rade i glupiraju se i to, znači ako hoćete to vidjeti, napišite da vidim šta vas zanima pa ću to da uradim. Hvala vam još jednom na gledanju i vidimo se u sljedećem klipu. Već sam škaricu rodio našu od rata. In my head. Yeah. Far away from home, imagination roams.